Potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak reagovao je na izjavu hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića koji je podizanje optužnice protiv predsjednika Srpske Milorada Dodika uporedio sa kolonijalnom upravom koja uništava BiH. Sad se pokazalo kakav je dogovor. Ti slobodno dođi u Derventu i odlikuj one koji su ubijali srpsku djecu i starce, ali kad ja budem u problemu ti ćeš mene braniti. Bravo Milorade, objavio je na svom Facebook profilu potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak nakon što se Dodik požalio svom prijatelju, hrvatskom predsjedniku Zoranu Milanoviću, da je podignuta optužnica protiv njega. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića zbog neizvršavanja odluka Kristijana Šmita.